Trenutno ne, nije, jel tako? Nije, možemo govoriti trenutno. Da. Dakle, mi smo jučer pozvali, ako je to pitanje, mi smo jučer pozvali HDZ-ovu predsjednicu odbora za financije da sazove podhitno odbor za financije i da na taj odbor pozove guvernera Hrvatske narodne banke i da dobi direktne odgovore, odnosno očitovanje od njega i od viceguvernera. Dakle, koliko imamo spoznaja, do danas takvih pomaka nema, znači HDZ i u Hrvatskom saboru šuti na ovu aferu koja je definitivno jedna od najvećih u povijesti Hrvatske, koja je zatresla hrvatsku javnost i mislimo da to nikako ne može ostati tema koju treba prešutjeti. Vidjet ćemo zajedno sa kolegama iz oporbe koje su naše mogućnosti, obzirom da znate na koji način se imenuje i razrješuje guverner Hrvatske narodne banke, koja je procedura. Ovdje je sada na potezu savjet Hrvatske narodne banke, ali ne samo savjet, već i Europska centralna banka, koja je Hrvatska narodna banka dio. Dakle, tu će sada biti, vjerujem, dosta inicijativa i očito će biti puno, puno posla da se neke stvari razjasne. Prije svega, ono što je naše mišljenje, ovo je daleko moralno krivo što se je događalo, ako se je događalo točno tako kako mediji prenose. Mi smatramo da je to velika moralna odgovornost i, kao što je kolegica rekla, u trenutku kada građani nemaju novca za preživljavanje u Hrvatskoj, neke strukture, zahvaljujući povlaštenim informacijama, gomilaju svoje bogatstvo, što nikako ne može biti ni u skladu sa moralom, ali nažalost ni sa kaznenim zakonom.